Smatramo da je problem bio ovo što stanje ovog zakona, ovo smatramo tehničkim pitanjem, samo se na komisija treba da pripremi prijedlog i mi taj prijedlog sam siguran jer imamo politički konsenzus oko ovoga ćemo usvojiti nadam, i vjerujem, ne, nadam se da će to biti o roku, pogotovo što mi na pitanjima vezani za Bosnu i Hercegovinu ovdje u Tisvetu imamo i odgovor, puno odgovornost i obavez da to činimo i Bosna i Hercegovina nije u ovom slučaju i na ovom pitanju neće ovdje se čekati, vjerujem da će to biti sve završeno u roku.